Vjernici katoličke vjeroispovijesti u nedjelju će proslaviti najveći hrišćanski praznik Uskrs. Čestitke tim povodom uputio im je svećenik Marko Vidović, župnik župe Svetog Josipa Prijedor. Za Uskrs se vjernici počinju pripremati 40 dana prije praznika, a to je post i nemrs. Vrijeme prije Uskrsa je vrijeme pokore. S Uskrsom, kako je naglasio, slavimo početak novog života. Zadnja sedmica je veliki ili sveti tjedan, po riječima župnika Vidović. A nedjeljom cvjetnicom se obilježava Isusov ulazak u Jerusalim. Četvrtak, petak, subota, odnosno nedjelja, slave se najveće tajne vjere. To ustajanje na novi život, Uskrs, kršćani slave u nedjelju. U subotu uveče, nakon obreda, a to je tipično za vjernike katolike, slijedi uskršnji blagoslov jela. To vjernici, po krsnoj milosti koji su kršteni, sami sebi mogu blagosloviti blagoslovljenom vodom i pojesti. Isusovo uskrsnuće je pobjeda nad svakim zlom, a najveća pobjeda, najveći naš neprijatelj je smrt. To je uskrsnuće. A ono što znamo svi jest simboli koji mi koristimo. Da navijestimo tu pobjedu, najjednostavniji simbol koji mi vjernici koristimo jest jaje. Svim vjernicima, katolicima koji ove godine, evo više od mjesec dana prije slave Uskrs, želim da Uskrs bude blagdan pobjede zla nad, dobra nad zlom. To je Uskrs. Da prvo slomimo zlo u sebi, a onda zlo koje nanosimo jedni drugima, da to bude početak našeg uskrisivanja ovdje na zemlji i svima vjernicima sretan i blagoslovljen Uskrs.